Nakon krajnjeg juga Latinske Amerike u prošlim epizodama, danas smo nešto malo sjevernije. I to u nekadašnjem carstvu Inka. Također zemlji koja se može pohvaliti svjetskim čudom, ali i kuhinjom koja inspirira šefove diljem svijeta. Dragi naši kulturisti, ostanite s nama iduću pola sata jer upoznajemo mističan Peru. Smješten na zapadnoj obali Južne Amerike, Peru je treća po redu zemlja po veličini južnoameričkog kontinenta. Iznimno raznolik krajolik čini je jednom od najšarenijih zemalja na svijetu. Od amazonske prašume koja čini gotovo pola zemlje do pustinjskih područja i visokih Andi, koje su na nekim dijelovima toliko visoke da su ih Inke smatrale bogovima. Veliki, mističan i magičan Peru jedna je od najraznolikijih zemalja na svijetu. Osim s jednim od svjetskih čuda, može se pohvaliti s čak 12 UNESCO-vih mjesta svjetske baštine. Veliki teritorij koji Peru zauzima uključuje moćne, visoke i hladne Ande, ali isto tako i tropske prašume amazonskog bazena zajedno s rijekom Amazonom. Iako je španjolski službeni jezik, u zemlji se također govori čak 47 autohtonih jezika, koji uključuju Quechua i Aymara. To nije nikako iznenađenje, obzirom da i danas gotovo pola stanovništva Perua čine Indijanci. A upravo Quechua Indijanci su glavna etnička grupa starog carstva naroda Inka. S tim je povezano i ono po čemu je Peru diljem svijeta najpoznatiji. Zemlja je koljevka nekad moćnog carstva Inka. Ono što sam prvo posjetila i što me prvo oduševilo bio je grad Cusco. Grad Cusco bio je glavni grad carstva Inka od 13. stoljeća pa sve do španjolskog osvajanja u 16. stoljeću. UNESCO je Cusco 1983. godine proglasio svjetskom baštinom naslovom jednostavno grad Cusco. Ustav Perua ga čak određuje kao povijesnu prijestolnicu države. Kad se još tome doda činjenica da upravo iz Cusca kreću izleti na Machu Picchu, ne čudi da ga je prije COVID-19 pandemije posjećivalo gotovo 2 milijuna posjetitelja. Samim time, Cusco je naravno i najvažnije turističko odredište u Peru. Prema legendi, iz špilje južno od Cusca izašla su 4 brata, poznati kao prvi Inke. Jedan od njih zvao se Manco Capac, utemeljitelj dinastije, koja je kao veliko carstvo okupila brojna raštrkana plemena u moćnu državu Inka. Osim na simpatičnim stanovnicima, ostaci Inka vidljivi su i na arhitekturi, kulturi i raznim tradicijama koje stanovnici još uvijek održavaju živima. Primjerice, konstantno žvakanje koka listića ili ispijanje čaja od njih. Osim što su ih Inke smatrale lijekom za sve što postoji na ljudskom tijelu, koka listići pomažu turistima da prežive ono po čemu je Cusco specifičan, odnosno ono na što se svaki turist treba pripremiti, a to je nadmorska visina grada koja iznosi čak 3400 metara. Osim ako naravno dolazite s jednako visokog područja. Za sve ostale se zapravo ni ne zna kako će vam se sam organizam ponašati prije nego što stignete u grad. Vrlo česte su pojave visinskih bolesti koja mnoge spriječi u planiranom boravku. Upravo zato svi hoteli i turističke lokacije vam koka listiće koje pomažu kod disanja nude besplatno. U gradu se sva događanja i sve glavne atrakcije vrte oko glavnog trga Plaza de Armas, odnosno trg oružja. Prema još jednoj legendi, spomenuti osnivač carstva Inka navodno je iz špilje stigao upravo na mjesto današnjeg trga, tražeći pravo mjesto za stvaranje carstva, noseći zlatnu šipku čije bi potonuće trebalo označiti mjesto gdje će započeti novo carstvo. Kad su stigli u grad, mjesto na kojem se danas nalazi Plaza de Armas bilo je močvara.
Mjesto današnjeg trga pretvoreno je u administrativno, kulturno i vjersko središte velikog carstva Inka. S druge strane, ovo je bila i polazna točka velike mreže cesta koje su povezivale cijelo carstvo. Plaza de Armas iz Cusca predstavljala je snagu i dominaciju Inka u južnoameričkoj regiji. Geološke studije provedene na trgu pokazuju da je na tom mjestu izvorno uistinu postojala močvara. Nakon što su Španjolci osvojili današnji Peru i carstvo Inka, i oni su se smjestili na taj isti trg. I od tad nosi ime Plaza de Armas. Nažalost, uništili su ostavštinu Inka i zamijenili je sa svojim palačama i kolonijalnim vilama kao i katedralom. Tako da je trg danas opet vrijedna ostavština samo jednog drugog razdoblja. Svi turisti danas baš tu uživaju u obližnjim kafićima i restoranima čije terase gledaju upravo na lijep i velik trg. Ako još uspijete Peru i Cusco posjetiti za vrijeme karnevala, šarenilo, šarene zemlje još će znatno više dolaziti do izražaja. Osim trga, u gradu se nikako, ali stvarno nikako, ne propušta glavna lokalna tržnica San Pedro. Poznata po autentičnoj peruanskoj energiji koju ćete tu pronaći. Naravno najviše vikendom kad Peruanci uživaju u prefinim zalogajima na ulicama oko tržnice. I bez puno kompliciranja pretvaraju ulice u najbolje i najposjećenije restorane. Tržnica je sa sporednim ulicama i prodavačicama na cesti pravo ogledalo jednog od najvećih bogatstva Perua i njihovog najpoznatijeg izvoznog proizvoda – hrane. U zemlji koja ima 30 vrsti mikroklima stvoreno je više nego mnoštvo prehrambenih opcija koje su njegovale civilizacije tijekom tisućljeća. Krumpir, maka prah, kukuruz, kvinoa samo su neke od namirnica koje su u Europu stigle upravo iz Perua, a mnogi profesionalci na području hrane opisuju je kao jednu od najvažnijih svjetskih kuhinja. Najpoznatija lokalna hrana je ceviche, odnosno sirova riba u limunovom soku, a piće sok od ljubičastog kukuruza, to jest čiča sa ili bez alkohola. Iako jedu neke nama čudne stvari poput zamoraca, Peruanci i njihova kuhinja ostavili su neizbrisiv trag na kuhinjama cijelog svijeta i onome što svi danas jedemo. Primjerice, krumpir je došao upravo iz Perua, a Europljani su ga preuzeli od Kečua Indijanaca koji su ga zvali papa. Naravno, i danas imamo gošću iz Perua koja će nam pokazati kako pravilno pripremiti njihovo najpoznatije jelo ceviche i još nešto što obožavaju Peruanci. Što ćeš nam pripremati danas osim cevichea, njega moramo? Danas imamo ceviche i lomo saltado. Lomo Saltado. Saltado kao da imaš skok. Skok ili skakanje, kako se skok ili skakanje, da. Dobro, čime se to priprema? Ne sa skakavcima, pretpostavljam. Lomo saltado ide sa krumpirom i sa rižom. I meso? Pa da, lomo je meso, vrsta mesa. I mi obožavamo kao krumpir i uvijek jedemo rižu, tako da bit će neka kombinacija zanimljiva. Naravno da obožavate krumpir kad je krumpir došao iz Perua. I imate 3000 vrsta. Više od 3000 vrsta. Da. Ajmo nabaviti namirnice. Ajmo, idemo. Kako si završila u Hrvatskoj? Ja sam tražila stipendiju jer sam htjela naučiti hrvatski i tako sam došla. I onda
Sam ostala tu. Za kuhati ceviche. Ostalo si da bi Da. nama pokazala kako pripremiti pravi ceviche. Da. Dobro. Kako bi nekome objasnila ko ne zna što je ceviche i nikad nije bio u Južnoj Americi? Šta je ceviche? Tradicionalna peruanska hrana. Jako tradicionalna, moraš to probati obavezno. I ja uvijek kažem, kao, teško je objasniti, ali kažem kao da se kuha u limunu. Malo kao Sirova riba koja zapravo nije sirova. riba. Nije sirova, nego da se kuha u limunu. Što bi rekla da je najbolja stvar u vezi života u Peru? Hrana. Hrana i ljubav. Jer mi uvijek kad osjetimo kao ljubavi prema drugima, kao to pokazujemo. Ne, jako loše. Šta tu plešeš? Ne znam, to je sa zreće kao, ajde idemo kuhati nešto dobro. Idemo kuhati nešto dobro. Da. Šta kuhamo prvo i što radimo? Prvo radimo ceviche. Dobro. Prvo moramo napraviti kao sok od limuna i od limete. I onda ćemo napraviti leche de tigre. Mlijeko od tigra. Tako je, to Kako je se- jako, jako dobro, to je magično. Kako se radi mlijeko od tigra? Pa sad ćeš vidjeti kako se napravi. Dobro, daj nam malo postupak objasni. Aha, moramo rezati luk prvi i onda kombiniramo sa češnjak i onda malo stavimo limon, komadić od ribe i onda miksiramo sve. Miksiramo sve i onda imamo leche tigre. To je baš, stvarno je, kako se to kaže na hrvatskom, ja ne znam. Tigrovo mlijeko. Ne, nego afrodisijako. I sad ide leche tigre sa potenciju. A sad imamo batat i spremna. Onda, Spreman. spreman je batat. Istina. Dobro. Sad imam gramatike na strani. Sad gramatika. Ajmo, 1, 2, 3. Baš je, I sad ovako se je. Batat, kukuruz i onda ribu i onda sve zajedno odmah. I ovako dijelite u Peru, jel da? Da. Mi smo uspjeli. Da. Osim uživanja u samom gradu, turisti Cusco najčešće posjećuju zbog obližnjeg Machu Picchu. Definitivno najpoznatije peruanske lokacije. A blizu Cusca zadnjih nekoliko godina postoji još jedna staro-nova stvar, jako zanimljiva turistima. Prekrasan Rainbow Mountain, odnosno planina u duginim bojama. A evo zašto je poznat tek odnedavno. Da sam u Peru stigla prije 2015. godine, ne bi imala priliku vidjeti i doživjeti jedno od posebnijih mjesta na svijetu, a u novije vrijeme jedno od najpoznatijih turističkih lokacija u Peru. Lokaciju koja se polako, ali sigurno približava popularnosti Machu Picchua. Veličanstvena Rainbow Mountain, odnosno planina u duginim bojama. Za Peruance je bila mistično i sveto mjesto i u doba kad su je vrhove pokrivali vječni snijeg i led. No onda je stiglo globalno zatopljenje i vječni snijeg se otopio i pretvorio ovo mjesto u potpuno novu vrstu čarolije. Obzirom da je tek odnedavno atrakcija, ovo mjesto ima dodatnu i neprocjenjivu vrijednost. Još uvijek ga turizam nije u potpunosti promijenio. Pa ćete putem do vrha, stigli vi do njega ili ne, uspjeti vidjeti svu ljepotu i težinu života u Andama. Te životne navike koje su još uvijek iste, kao da je vrijeme gotovo stalo. Sama cesta koja vodi do početne točke planinarenja već je dosta nestvarno iskustvo, što zbog boja i prirode, a što zbog tradicionalne kulture Quechua Indijanaca koja je još uvijek vidljiva na svakom kilometru. Uz naravno konstantno prisutnu dozu adrenalina prilikom vožnje, obzirom da cesta nikako nije predviđena za sve busove koji se pojavom turističke atrakcije njome služe.
Posjet planini Rainbow, poznatoj kao Vinicunca u quechua jeziku ili Montaña de Siete Colores, planina u 7 boja na španjolskom, apsolutno je neophodan za sve one koji vole zadivljujuće i prekrasne krajolike. Ipak, zbog svoje vrlo visoke nadmorske visine, nažalost za mnoge posjet nije toliko jednostavan. Velika nadmorska visina koju ima Cusco tu postaje još dosta veća. Vrh do kojeg svi žele stići kako bi zapravo vidjeli čeroliju boja nalazi se iznad 5000 metara nadmorske visine. Odmah kod starta svi vam nude one iste koka listiće. Iako ih u Cuscu nisam koristila, tu su jednostavno bili neophodni. Susret s tolikom nadmorskom visinom stvarno postaje zahtjevna stvar. Posebno kad vas čeka dobrih 3 sata pješačenja do vrha. Sama staza uopće nije toliko strma ili zahtjevna, osim stvarno zadnjih 100 metara, ali uz tu nadmorsku visinu sve je znatno teže. Ipak, sve što možete vidjeti i doživjeti putem mora vam odvratiti pažnju od otežanog disanja i umaranja i vrlo lako postane jedno od najspektakularnijih iskustva u životu. Osim brojnih ljama i alpaka, čijim se uzgojem bave stanovnici, susretat ćete i mnogobrojne konje. Njima lokalci pokušavaju zaraditi dodatne solese, odnosno dolare. Iako se na prvu to čini kao jako dobra ideja koja će njima povećati oskudan budžet, a vama olakšati put, to je zapravo jako loša i potencijalno opasna ideja za vaša pluća, jer će se ona na taj način još manje uspjeti postepeno adaptirati na nove nadmorske visine. Zapanjujuć pogled koji doživite ako uspijete doći do vrha vrijedan je svakog onog sporog i teškog koraka, ali i više od toga sve ono što vidite putem. Od mnogobrojnih turista koji ipak odustanu prije samog kraja, nitko ne odlazi kući razočaran i nefasciniran mjestom. Ono što vas jednako tako ne može iznenaditi su brze i snažne promjene temperatura i vremenskih prilika. Pa tako, iako sam krenula do vrha po savršeno sunčanom danu, natrag sam sa svim ostalim turistima taj dan trčala do busa kako bi stigli prije oluje od koje su se sakrivali i lokalci. To je samo dodatno pokazalo surovost života na ovom području. Usprkos tome, ono što vam se na kraju najviše ureže u sjećanje, osim prirodnih ljepota i životinjskog svijeta, je šarenilo i osmisli stanovništva. Kad prvi put sletite u Peru, imate osjećaj da ste se pronašli u zemlji među oblacima. To je naravno povezano s visokom nadmorskom visinom, ali i s energijom i mistikom zemlje koja na određenim mjestima djeluje kao da se od doba Inka nije promijenilo gotovo ništa. Vinicunca, odnosno planina u duginim bojama, zapravo je najbolji primjer doživljaja života daleko u prošlosti. Surov život seljaka u Andama tu se gotovo nije promijenio. Šarenilo stanovništva sa šarenilom planinskih vrhova visoko je na listi fascinantnih mjesta koje možete doživjeti istražujući Latinsku Ameriku. Spremni smo za glavno jelo. Da, Nakon najpoznatijeg predjela u Peru. istina. Meso. Meso trebamo. Kako? Šta radimo s mesom? Upravo lomo je meso kao ovaj dio. Fino ti je meso u Hrvatskoj? Pogotovo kad će napraviti nešto kao lomo saltado. Baš je fino. Šta radimo? Režemo meso ili? Režemo meso, da, i za to trebamo neki wok ovako. Jer moramo, ovo se zove, ovo kažemo saltar, kao ovako. Dobro. Zbog toga je lomo saltado. Lomo saltado, da skakaš.
Skače. Skače, ovako. Riža, ovako da bude, kako se kaže, in shape, U obliku. u obliku, ovako. Tadam! Super! Mi uvijek iskombiniramo sve sa rižom i sa krumpirom. Joj, koliko dugo nisam... Znači, mi te trebamo zvati u emisiju da bi pripremala neku peruansku hranu. Kao u Peru. Jel da? Ne, stvarno je dobro. Stvarno. High five. Nadam se da ću sad zvat prijatelje doma i pripremati pravi peruanski obrok. Da. Možeš se Fantastično. iznenaditi ljude iz Perua. Obzirom da je Peru beskrajan izvor bogate povijesti, prekrasnih prirodnih ljepota i odlične hrane, idući vikend smo opet u peruanskom društvu i to posjećujemo najpoznatija mjesta te mistične zemlje. Nevjerojatan Machu Picchu i uros plutajuće otoke. Recepte za odličnu hranu koju je danas pripremila naša gošća pronaći ćete na društvenim mrežama Kulturista. Vidimo se idući vikend.